Vladimir Tomović iskoristio je svoju popularnost na društvenoj mreži Instagram kako bi pozvao ljude da pomognu majici dvoje dece. Poznato je da Vladimir često objavljuje na svom profilu objave u humanitarne svrhe, pa pomaže koliko može a svakako na pravi način koristi to što ga prati preko 80.000 ljudi, što je za svaku pohvalu. Ljudi, molim vas, pročitajte, podelite i pomozite. Mi se ovdje utrkujemo ko će sa lepše destinacije objaviti fotografiju i pokazati kako uživa, a neko se bori za goli opstanak. Napisao je on preko print screen poruke u koje majka traži pomoć. Za još vestio za drugarima, pratite kanal centar dešavanja kako biste uvijek bili u toku.